Namaste. Dobar večer. Evo nas na trećem satsangu od Intenziva Više Ja. Po običaju počet ćemo sa meditacijom, ali danas ću iznimno dati jedan mali uvod, odnosno odgovorit ću na jedno vaše pitanje. Pa onda ćemo meditaciju prilagoditi tome. Ajmo, ajmo redom. Tako da meditirat ćemo za desetak minuta. Znači ovako... Pitanje koje se prošli put provlačilo, nekoliko ljudi je to pitalo, ali moglo bi se slobodno reći da je to najčešće postavljano pitanje od strane barem ljudi koji su krenuli slijediti formulu i živjeti život svojih snova. A to je kako poduzimati akcije bez očekivanja. Znate već, naša formula ima tri koraka, u svakom trenutku poduzmi akciju koja te najviše veseli, radi je najbolje što možeš, dok god možeš, bez ikakvog inzistiranja na bilo kojem konkretnom rezultatu, odnosno bez bilo kakvih očekivanja. I onda tipično pitanje je, ako ne očekujem ništa, onda nisam ni dovoljno motiviran da pokrenem akciju. Nazovimo to tako. Odnosno, kako se osloboditi očekivanja? Ok. To vam je zapravo samo jedno duboko uvjerenje. Odnosno, jedno uvjerenje koje je tipično za našu zapadnu civilizaciju ajmo okrenut pitanje umjesto da pitamo kako živjeti bez očekivanja ajmo pitat a zašto bi postavljao očekivanja šta dobivaš iz toga jer pazite ovo kad god se nađete u ovakvoj situaciji gdje vaše akcije ne reflektiraju ono šta vi intelektualno razumijete ili ste naučili ili ste čuli ili mislite da vjerujete kažem mislite da vjerujete da doista vjerujete onda ne biste imali taj izazov ali recimo kad god se nađete u takvoj situaciji, krenite uvijek od motivacijskog mehanizma. A naš motivacijski mehanizam je jako, jako jednostavan. Uvijek, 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 bez ikakve iznimke. Svako od nas, uvijek, u svakoj situaciji, postupa onako kako mu se čini, kako mu se čini da je ili za njega povoljnije, ili je manje nepovoljno, odnosno ili je ugodnije ili je manje bolno. I čim lovite sami sebe da kao načelno intelektualno na nekoj razini znate da ne biste trebali imati očekivanja, jer čisto empirijski, ono, iskustveno, znate da vas ta očekivanja usose. Znate da su oni korijen za frustraciju, za ljutnju, za razočaranje, za bijes. To vam samo ne treba. Na intelektualnom nivou mi to znamo. Ako ćete se krenuti baviti spiritualnošću, onda ćete naći na brojne tradicije i istočne i zapadne, gdje se naglašava kako treba poduzimati akciju bez očekivanja nagrade ili rezultata. Ili recimo Buda koji je rekao da vezivanje za želju izaziva patnju, odnosno inzistiranje da bude po tvom izaziva patnju. To može ići u dva smjera možeš prijanjat, što znači da želiš po svaku cijenu zadržati nešto što ti je ugodno ili dobro, a možeš odbijati, što znači da po svaku cijenu želiš izbjeći ili zaobići nešto što ti je neugodno. Dakle, vam se svede na isto. Možete reći, ja imam dobro zdravlje i ne želim ga izgubiti, i onda prijanjate na svoje dobro zdravlje, a možete jednako tako reći, ja se ne želim razboliti. Dođe vam na isto. Jedno je odbijanje neželjenog, to je bolest, a drugo je prijanjanje neželjenog to je u ovom slučaju zdravlje. E sad, zašto bi postavljao očekivanja šta dobivaš iz toga? Očito nešto dobivaš iz toga. Je, odnosno, očito ti se iz nekog razloga čini kad a, situacija prođe kroz tvoj sustav definicije uvjerenja izađe neka ideja ili vibracija koja kaže bilo bi puno bolje da ja zacrtam striktni plan i da ga se slijepo držim i ako ne bude išlo tako, ja ću biti ljud. <laughs> to ne kažete na glas, ali to je ono što se konačno dogodi. Mi u narodu, odnosno u svakodnevnom jeziku, imamo krasnu riječ za to, a to je nefleksibilnost. Zašto inzistiraš na nefleksibilnosti? Zašto vjeruješ, da mora biti po tvom. Ovo je ozbiljno pitanje, nije ovo sad nekakav prijekor, nije, nije da vas ja sad tu prozivam, nego analiziramo naš sustav definicije uvjerenja. Očito nešto u njemu postoji što čini da nam se držanje za naš plan, za našu ideju, za našu konstrukciju, za našu... Hmm, projekciju kako bi se stvari trebale razvijati kojim redoslijedom. Očito nam to na neki način donosi nešto. Osjećaj sigurnosti, um, ne, dakle nešto. Ajmo, ajmo sad to ostavi po strani i doćemo do toga. Znači, zašto želiš biti nefleksibilan? pazite ovdje, kad kažemo poduzimjeti akcije bez očekivanja, odnosno bez inzistiranja na bilo kojem konkretnom rezultatu, to ne znači da ti nećeš imati plan. Samo da jednom kad si napravio plan, dopustiš da okolnosti e, ga promijene. Da od njega odustaneš, da ga modificiraš, da promijeniš smjer, da isprobaš nešto drugo, a ne ono što si inicijalno krenuo. I možete, e, imate u vojnom žargonu jedna divna vojna uzrečica koja kaže da nijedan plan ne priživi susreca neprijatelja. Znači, ti isplaniraš, e, ali jednom kad dođeš na bojno polje, odnosno kad se susretneš te sve to pada u vodu. Tako da, očito imati određenu razinu fleksibilnosti je korisno. Zašto inzistiraš na tome da mora biti kako si ti zamislio? U korijenu toga vam je zapravo, neću reći nerazumijevanje, ali više... A, Držanje za stare koncepte. U našim starim konceptima, kad kažem stari, mislim na koncepte uz koje smo mi odrasli i 99,99% ,99 populacije se još uvijek drži tih starih koncepta. U tim starim konceptima. Tko si ti? Ti si ovaj komad mesa koji je nastao nekom evolucijom. Više manje slučajnošću. Znači neki geni su se miješali pa je tu nešto evoluiralo, ali više manje... One pogreške koje se dese u stvaranju novog bića, u potomstva od roditelja, ako su korisne, onda ih priroda zadrži, odnosno promovira ih, a ako nisu korisne, onda to biće izumre. To, to je tako. Znači, to je metoda beskonačnog broja pokušaja i pogrešaka. I ono što je osnovno su prostor, vrijeme i materija. I... Iz tog e, mindseta, iz tog pogleda na život proizlazi oskudica da nema za svih, šta je donekle točno ako idete gledat e, kako priroda funkcionira na onom površinskom nivou. Ako samo idete gledat kako hoće ptica pojest e, crvića ili kako se lavovi bore za jednu lokvu vode, možete doći do tog zaključka da, da nema za svih. I onda samim time iz tog mindseta koji kaže nema za svih, proizlazi da ako ja želim da bude za mene, ja moram nekako to otet drugima i moram imati jasan, fokusiran plan, jer ako ja nemam plan i ako to sve ne bude po špagi, kako sam zamislio, moj život je ugrožen. <laughs> to je način na koji funkcionira stari pogled na svijet. Također, ovo što mi zovemo svijest, ono proizlazi iz funkcioniranja uma, odnosno tu su neki neuroni i onda oni stvaraju taj efekt kao da smo mi svjesni sami sebe, ali više manje zapravo to je samo jedan napredan kompjuterski program koji nama daje iluziju da smo svjesni. Ma to je stari pogled na svijet. Novi pogled na svijet je da živimo u svemiru obilja i da ne moraš nikome ništa uzeti da bi dobio sve što ti treba ima za svačije potrebe nema za svačije želje ali ima za svačije potrebe šta god da si inspiriran napraviti, šta god da te kreacija uh, usmjerava kako ćeš kreativno doprinijeti uh, zajednici i svom životu kako da tvoj život ima svrhu i smisao sve to možeš dobiti bez da ikom ništa uzmeš, da ih ništa ukradeš, jer seliš u onu paralelnu realnost u kojoj su okolnosti već takve i napuštaš one paralelne realnosti u kojima uh, vlada gudica. Iz te perspektive mi smo spirit, mi smo čista svijest koja se odlučila inkarnirati u ovo mjesto na ovo vrijeme, na ovom planetu, u ljudskom obličju u određenim okolnostima, sa određenim roditeljima, na određenoj geografskoj širini, dužini, što znači u određene državi. To je dosta, mislim, svijet je velika lopta, tako da dosta je različito da li ćete se roditi u Hrvatskoj ili u Srbiji ili u Indiji ili na Baliju ili u Južnoj Americi. ima, ima nekih razlika u tome. E, znači, vi ste izabrali se inkarnirati kako biste, proživjeli neko iskustvo nešto naučili o samome sebi radosno kreirali veselo živjeli radosno kreirali surađivali dopunjavali jedne druge i zapravo ovdje u ovoj paradigmi u ovom pogledu na svijet i prostor i vrijeme su sekundarni prostor i vrijeme su samo kulise oni su projekcija naše svijesti. Na istoku kažu maja, odnosno iluzija. Iluzija ne znači da ne postoji. Iluzija samo znači da nije ono što se čini da je. Kao na primjer, imate kod kuće televizor. I sad stavite nekakav šta god, film ili screen sever u kojem ribice plivaju po tom ekranu. Iluzija je da imate u sobi akvarij izgleda kao da imate akvarij, ali nemate. Vi imate sliku <laughs> koju kreira elektronički uređaj. I ako idete pogledat koja je stvarna priroda te slike, shvatit ćete da je stvarna priroda te slike ekran. Hm? Na isti način, nama izgleda kao da smo mi ljudi, životinje od krvi mesa koje se krećemo i tako dalje. Zapravo smo samo u jednom dubokom snu, ajmo to tako nazvat. Ova metafora ide jako duboko, puno dublje nešto se na prvi pogled čini. Pazite ovo, odete spavat na večer i fino usnite i pojavi se san. I ovaj vanjski svijet u kojem ste vi u kući na određenoj adresi, u određenom gradu, on nestane. Za vas. <laughs> on nigdje nije otišao. Ni dalje tu. Za vas on nestane. I vi zapravo se ubacite u nekakvog potpuno izmišljenog lika koji je dio vaših snova i komunicirate sa drugim likovima koje ste neke možda upoznali u svom životu, neke znate, neke ne znate, neki su novi, možda su neki mitska bića, može doći zmaji, može doći jednorog i tako dalje. To je sve iluzija. One trenutka kad se ti probudiš ujutro, ti si apsolutno proživio iskustvo ne znam, jahanja jednoroga i <laughs> tako nešto, ili šetnje po New Yorku, ali to nije prava stvar. To je bila samo iluzija iz perspektive spavača, ono koji je išao u krevet. To je to. Na sličan način, ovaj naš život je kao kad staviš one naočale za virtualnu stvarnost. Znači, one sekunde kad staviš naočale za virtualnu stvarnost, dobiješ uh, drugi vizualni input iz, iz virtualnog svijeta zvukove iz virtualnog svijeta i onda još ide i korak dalje, dobijete i mirise iz virtualnog svijeta, i okuse i dodire, dobijete potpuno iskustvo tog virtualnog svijeta, to je ovo čemu smo mi nalazimo. Kako radimo navigaciju kroz taj virtualni svijet? Tako što u trenutku inkarnacije vi zapravo na neki način podijelite svoj um na dva dijela. Ovo je dosta pjesnički, ali ajmo se zadržati na tome. Na neki način jedan dio ostaje u spiritu. On je spavač, on je onaj koji je išao u krevet i sad sanja nešto drugo. Drugi dio je se inkarnira skupa s vama i živi u ovom 3D-u gdje idete van, dodirujete predmete, volite se, ne volite se, radite, ne radite, živite svakodnevni život. Njih dvoje rade u tandemu. Njih dvoje rade u tandemu možete opet, tipična metafora koju ja koristim, zamisliti kao da je vaše više ja ode na vrh planine, izvadi daleko ozor, izvadi neki toki oki i gleda šta se dole događa i ima izvrstnu pregled na cijelom situaciju. Dole. I šalje ti informacije kako ćeš navigirati kroz taj svijet dole, ovisno o tome koja je tvoja svrha, koji je tvoj smisao, koja je tvoja tema inkarnacije, šta bi ti trebao proživiti, šta ti želiš proživiti, šta si došao istražiti, to nije briga tvog nižeg ja. To je briga tvog višeg ja. Pričemu više ja ti neće slat glasovne poruke. Neće reći ono, ej, znaš šta, sad... Mi bi htjeli to, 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 to i to, to. Ako kreneš ovim putem, zakomplicirat će se ovo. On vidi, on, tvoje više ja vidi cijelu sliku cijelu situaciju, sve paralelne realnosti, sve šta bi ti se dogodilo da kreneš putem koji možda nije optimalan za tebe. Ne? I on ti šalje informacije više u obliku one dječje igre toplo-hladno. Znate, ono, tražite neki, predmet, neko sakrije neki predmet u kući i onda ga vi tražite i onda kad se udaljavate od njega... povajkuje vás navodi vody, kaže chladno, chladno, chladný oh, je ledeno. ako idete bliže nemu, kaže o, oh, toplo, toplo, toplie, je mlako, vrúče i e tako ďalej. E zapravo i više ja navigira vaše niže biće. Kroz vibraciju, kroz uzbuđenje, kroz znatiželju, kroz radoznalost, kroz inspiraciju, kroz kreativnost, šaljeti informacije, ali te informacije ne do... dijelom dobiješ kroz sinkronicitete, pa dađeš knjigu pa to pročitaš može i tako, ponekad ih samo downloadaš, ponekad samo dobiješ pristup nekom znanju koji ti treba u tom trenutku. I više ja se ne bavi sa svakodnevnim trivialnim stvarima. Niže ja se ne bavi sa strategijom, nego se bavi sa trivialnim stvarima. Drugim riječima. Više ja će reći. Uh, poslaće ti informaciju kroz veselje i uzbuđenje da napraviš nešto. Pokreno, počni pjevat, počni šivat, počni se baviti time i time. Namjestit će ti sinhronicitete, namjestit će ti ljude. Odnosno, usmjeravat će te prema tim ljudima. Ponekad će te neko pozvat na nekakav rođendan, sve se baš ne da, ali znači nekako neka začudna želja da svejedno tamo odeš, kao moglo bi to biti zanimljivo i ne možeš je objasniti, to je signal od višeg ja, kaže odi tamo i onda tamo ili nađeš informaciju ili se nađeš, upoznaš nekoga ko će ti pomoći i tako, to, to su ti. I jednom kad ti kreneš u taj svoj proces kreiranja, više ja ti neće govoriti ono, joj, treba, trebalo bi se reklamirati na Instagramu, a ne na Facebooku, trebalo bi poslati maila, ne otvoriti web stranicu tako tih trivialnih detalja se ne bavi. Neće ti reći ni šta ćeš ručat, ni kako ćeš doći na mjesto gdje trebaš doći. Ono, ti to. ti informacija i trebaš doći na taj rođendan. Neće ti reći uzmi taksi, uzmi auto, tako vod, autobus, brod. neće ti... Te detalje su za tebe. Za tvoje niže ja. Ali dopustiš svom više ja koji ima puno bolji uvid u situaciju da te navigira. Ok. E sad, jednom kad ovo doista svačaš, da si podržan od strane svog višeg ja, da ćeš dobit, a će od višeg ja ili kreacije, dođi ti na isto, jer ono, sa spiritualnog nivova svi smo mi jedno bla, nećemo seći, u tom smjeru nije važno. Kad znaš da nemaš zašto inzistirati na nekoj ideji, zato što kako znaš da je to za tebe najbolje? To što si ti dobio inspiraciju, nešto raditi, kreirati, crtati, dizajnirati, šivat, plesti to. To ne znači da... Sad ćeš ti zaključiti da ćeš ti to raditi samo srijedom, samo vikendom, na ovaj način, na onaj način. To ne znači da je to nužno najbolje za tebe. Možda je to samo služilo da te pokrene kako bi onda mogao doći do nekog drugog među cilja, odnosno sljedećeg koraka koji će ti otvoriti nova vrata i tako dalje. Kad niže ja, Svati da će dobiti upravo onu informaciju koja joj treba, u trenutku kada joj treba. Onda se može opustiti. Niže ja nije dizajnirano za razvijanje strategije. Niti ima uvid u situaciju, n nema mapu. Niti ima uvid u to šta drugi ljudi rade, kakvi će se sinhroniciteti preklopiti, na koji način moj put reflektira mene. Tvoje niže ja služi samo da te drži čvrsto u ovoj realnosti, da ti možeš navigirati kroz ovu realnost i ono, ti kroz svoje niže ja pričaš, hodaš, poduzimaš akcije, a više ja ti šalje informacije šta i zašto. Zašto je zapravo implicirano? Zašto osjećaš u sebi kao, kao uzbuđenje, veselje? S vremenom sve više i više to postaje tvoja svrha i smisao ali što? A ovo, kako, kada, s kime, hoće to radi sam, hoće to raditi u društvu, to je tvoja stvar, odnosno to je stvar nižeg ja. I ovo vas dovodi do jedne prekrasne kombinacije, pone, donekle paradoksalne. A to je kombinacija samopouzdanja i poniznosti. Samopouzdanje znači, to nije arogancija, to samo znači da znaš van svake sumnje Da šta god da se ispriječi na putu u navodnike, pojavi se izazov, provalija, ne možemo dalje. Da je tu sa svrhom, smislom i razlogom. I da ćeš na neki način iz toga profitirati. I samim time nemaš se zašto bojati. Nemaš se bojati ono, a šta ako mi ne uspije? Šta znači ne uspije? Možda ćeš kroz taj proces neuspijevanja u navodnike, naučiti nešto više o tome kako bi to trebalo raditi. <laughs> A naučiti nešto više o sebi i naučiti jednostavno će, će ti jednostavno biti uzbudljiviji ili će te dovesti do drugih aspekata tvoje strasti koje ti sad ne vidiš. Dopusti više ja da te navigira. Nemaš se zašto bojati. To ti daje samopouzdanje. I uh, naravno da će se pojaviti ideja što ako ovo ne uspije. Ali nema veze. Mislim, ne uspiješ šta? To je korak na mom putu. Sve šta se dogodi, dogodilo se sa svrhom smislom i razlogom. Okay? Sve mi je ti, u svemiru nema slučajnosti. Tvoja vibracija privlači one paralelne realnosti koje će ti pomoći da kroz vanske okolnosti vidiš šta te koči. Znači, to je prvi dio formule, samo pouzdanje. Drugi dio formule je poniznost. Poniznost nije poniženje. Ovo moram naglasiti, to je velika zabluda. Poniznost je samo jasna spoznaja da ne znaš ni tko si, ni što si, ni zašto si tu, ni koja je tvoja darma, ni koji je tvoj spiritualni put, ni koja je tvoja svrha i smisao. I da se to stalno mijenja. I da, i da to tvom nižem ja, kroz kog mi percipiramo svijet, zapravo uopće nije važno. Znači, neko drugi te navodi drugi te navodi i vjeruješ mu. Mislim, on je aspekt tebe, naravno da mu vjeruješ. Poniznost znači ja jasno znam i priznajem. Da ne znam ni tko sam, ni što sam, ni šta je moja strast, ni zašto je to moja strast, ni zašto mene to veseli, ni koja je moja svrha i smisla, ni koja je moja tema inkarnacije, ni koji su moji karmički ugovori, blabla, Ništa to ne znam i to je ok. Znači, sam pozdanje te malo napuša, omogućiti da pokreneš svoju presvjetlu, i da poduzmeš akcije koje treba biti poduzete, a ponizno kažeš šta god da se desi, to je ok. Jer ja zapravo ne znam šta je za mene najbolje. I ovo znate iz iskustva. Koliko ste puta nešto jako, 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 jako htjeli, neka ste to dobili, bile meh. A koliko puta ste nešto pokušavali izbjeći na sve moguće načine, onda kad konačno se to ipak dogodilo, najbolja stvar u mom životu. E, ta jasna kombinacija samopouzdanja i poniznosti, to su dvije suprostavljene sile. Jedna te napuhuje, jedna te malo čini poniznim, te u centar. Ti zapravo dovede do toga da radiš najbolje što možeš. Potpuno svjestan da nemaš pojma ništo, nigdje, ni za koga, nikako. I ono što je za tvoje niže ja plafon, za tvoje više ja je pod Značite, najbolje što niže ja može zamisliti je tak početak za <laughs> svoje više ja. Mm. Opet možete se vratiti na svoj život. Pogledajte samo pet godina unatrag, deset godina unatrag. Da vam je neko rekao pred deset godina da ćete vi biti danas to što jeste, ne biste mu vjerovali. Ali ja ću ovdje zastati da malo razmislite o tome. Sjetite se sebe od pred deset godina. Da vam je neko rekao da ćete biti tu gdje jeste takvi kakvi jeste, izgrađeni kroz izazove i kroz interese i kroz razumijevanje i kroz znatiželju i kroz postupanje iz veselja, ne bi Zapravo je puno bolje nego što ste ikad mogli zamisliti. Zašto ne vjerova da će se tako i nastaviti? I kad shvatite da ono što je vašem niže ja plafon je vašem više ja pod, Onda vam je blistavo jasno da bilo kakav oblik očekivanja te limitira. To je ograničenje. To što je tvoje niže ja smislilo... Slačite, Naj... recimo, recimo da želite napraviti usisivač. <laughs> Najbolje što može smisliti dijete u šestom osnovne je ništa prema nešto što će neki iskusni dizajner, usisivača, inženjer elektrotehnike koji je već napravio niz takvih uređaja napraviti u jedno popodne. Zašto bi onda insistirali da to dijete radi? ako vam je svejedno. <laughs> Prepustite stručnjaku, Vrlo? E, vaše više ja je stručnjak za strategiju, niže ja je stručnjak za taktiku. Strategija je šira slika. Taktika je ono operativno. Ode ću skreniti, znači, više ja vam se neće petljati, neće vam govoriti ono stani na crvenom semaforu. E sad skreni desno. Mm, on će ti reći, ono otiđi na tu radionicu, e onda niže ja kaže, aha ta radionica je u radićevoj ovaj dvadeset tri Ok, kako ću doći tamo, kad ću doći tamo? Um, koliko sati, jel se moram prijaviti, jel to treba nešto platiti, treba platiti, tu naprijed treba platiti. Kasnije, to su detalji u koje se više ja neće petljati. To je taktika, to je operativno. To niže ja rješava, ali inzistira da se niže ja kaže zašto bi ja išao na to? Je kao uzbudljivo mi je, ali ne vidim puno smisla u tome. Ne možeš vidjeti. Tvoje niže ja to ne može vidjeti. To vidi tvoje više ja. I samo ga pusti da te vodi. Jer ne pustiti tvom višem ja da te vodi je oblik ograničenja, limitiraš sam sebe. I jednom kad shvatiš da ti inzistiranjem na svojoj verziji događaja, na svom slijedu događaja, na planu koji si ti napravio. Ono, on je neko vrijeme funkcionirao, ali sad su se stvari promijenile. Ok, budi fleksibilan. Šta, di me to vodi, koja mi to vrata otvara, uz što me to upućuje, jel trebam nešto naučiti, jel trebam nešto doraditi, jel moram se s nekim skompat da mi to zajedno napravimo. E, jel treba promijeniti malo smjer jel treba promijeniti točku gledišta. Dopustiš svom veselju da te vodi, odnosno svom višem ja. I opet više ja će pustiti, da ti sam listaš stranice knjige i da sam kucaš u Google odnosno tvoj niže ja da to radi, ali neka funkcioniraju kao jedna cjelina. To su dva pajdaša koji najbolje rade u paketu. Inače koristite samo pola mozga. <laughs> znači te... <laughs> Pazite, ovo je zanimljivo Relativno je nevezano na temu Ali samo reflektira Taj hologramsku prirodu svemira Ovo nije jedina situacija Vaše više ja i niže ja Gdje vi imate Za navigaciju kroz život Dvije odvojene jedinice Koje funkcioniraju zajedno U mozgu imate dvije polutke Ljeva i desna, jel tako? I kad idete istraživati, malo guglat obično ćete naići po internetu i po knjigama i tako dalje. Jedno dosta jednostavno objašnjenje da je ljeva polutka više racionalna, vezana je na matematiku, na logiku, više je onako uzemljena, bavi se svakodnevnim stvarima, kao više su tu brojke. A u desno je više mašta, kreativnost, inspiracija, opći koncepti i tako dalje to je donekle ali evo da bih vam ilustrirao šta se tu zapravo događa zamislite jednu ptičicu jednog vrapca kako jede nekakve sjemenke u parku znači možda je netko došao i bacio je sjemenke po podu i sad došli su vrapci i mjerenje možda neaktivnosti životinja pokazuje da i lijeva i desna polutka istovremeno rade Lijeva je zadužena za koordinaciju. Znači, sa lijevom stranom mozga vrabac koordinira svoje mišiće. Uočava zrnce koje želi dođe do njega. Kljucne ga vrlo pravilno. Ne pogodi kamen, pogodi zrno. Zato je zadužena lijeva strana mozga. To su je operativni detalji. Dok on to radi, znači dok lijeva strana mozga žvače te operativne detalje, Desna strana njegovog mozga se brine o široj slici. Znači, dok kljuca dole zrnca sa punom pažnjom, prati istovremeno da neki predator, neka mačka nije tu ili da neka velika ptica ne dolazi, gleda neku opasnost. Znači, lijeva polutka se brine oko detalja, desna polutka se brine oko šire slike. I to je identično kao što radi naš viši i niži um i ako hoćete možete ovo interpretirat kao ljeva strana se bavi koordinacijom mišića i preciznim usmjeravanjem pljuna prema zrnu i šta god a desna se bavi širom slikom pa tu dolazi neka kreativnost inspiracija kako, kako možda se maknut 10 metara gdje je iz, također ima sjemenja ali druge ptice to nisu shvatile pa onda je tamo malo manja konkurencija je malo jednostavnije to se skupa znači Svemir voli te dualnosti, muško i žensko, više ja i niže ja, yin, yang, ljeva strana mozga, desna strana mozga, koji se nadopunjuju. nadopunjuju. I kad vi, vaše niže ja inzistira na tome da mora biti po njegovom, vi se odričete usluga svog višeg uma, koji je vaš strateg. To je tako ograničavajuće. I kad shvatite da vas to ograničava, ali kad to doista znate, onda više nemate tjeskobu oko toga da nešto vam nije ispalo po guštu, e sad vi kažete, grozno, ja sam jada nesposoban, meni ništa ne ide od ruke, bla, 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 bla. Evo kažete, hmm, baš zanimljivo. Više ja me usmjerava ili kreacija me usmjerava u drugom smjeru. I nemaš nikakav problem malo pričekat. Bez tjeskobe, bez straha. Da dobiješ inspiraciju, znaš da će doći u pravom trenutku. Okay, sad ćemo se baciti na meditaciju. Danas ćete dobiti nešto što inače je dosta rijetko ja dajem, odnosno preporučam, a to je jedna meditacija sa afirmacijama. E sad, zašto su afirmacije osjetljiva stvar? o tom, možemo o tome kasnije ako hoćete uh, afirmacije su super ok ako ih jako dobro i precizno pogodite dobro ih sročite tako da sad ne bi o tome Da ću vam uh, tri možda četiri tijekom meditacije afirmacije koje su iz paketa od 12, medit od 12 afirmacija koje izvrsno funkcioniraju u paketu e sad Inače, preporuke je kad se to radi, da tih 12 afirmacija na svakom od njih stojiš 5 e, minuta, što znači da ukupno taj cijeli set traje sat vremena. Danas nećemo to. Danas ćemo napraviti kraću verziju. Po 2-3 minute ćemo ostati na 2-3 one koje su relevantne za ovaj, za ovaj mali uvodni monolog, šta god, kako živjeti bez očekivanja, kako poduzimati akciju bez očekivanja. Negdje pred kraj intenziva, Uh, ću vam dat cijeli set od 12 komada, vidjet ćemo hoćemo li to odraditi uživo, malo dugo traje mm? možda ću vam samo to poslati na Viber pa onda da to možete sami, vrlo su jednostavne uh, ovo je bitno nemojte mislit znači ja ću vam dat afirmaciju, odnosno da ću vam jednu rečenicu jednu misao nemojte e, ulaziti u rasprave mentalne sam sa sobom, je li to stvarno istina, je li to točno, hm, nisam baš siguran, ovo je malo sumljivo, ko zna je li ovo radi to. Samo pustite da vam to sjedne. Dopustite, vi i doslovno znati željno, bez ikakvih otpora, provjerite da li to s vama rezonira. Ili ima unutar nekih otpora. Ovaj paket je od 12. afirmacija dolazi iz izvrsnog izvora, tako da nemam, i meni je jako drag, ja sam ga odradio par puta i izvrstanje. I tako da, ako vas nešto zažulja, možemo o tome kasnije popričat, ali vjerojatno neće. No dobro, znači, krenimo mi na našu meditaciju. Vi se lijepo smjestite, kako inače se smjestite u meditaciji. Ispravite malo kičmu, namjestite tijelo. Zatvorite oči. I samo ćemo brzinski proći po cijelom tijelu, opustiti mišiće, odnosno opustiti tijelo, tako što ćemo prvo sa svojom svješću dotaknuti stopala i narediti im da se opuste. Sve idemo malo brže, znači listove, Dotaknite ti narediti da se opuste. Pa butine nad koljenice. pa stražnicu, pa donji dio leđa, trbuh i cijelu trbušnu šupljinu. Pustite je da se svi unutrašnji organi unutra pretvore u mlohavu kašu, Pogledajte da li možda vam je trbuh čvrst, opustite ga najbolje što možete. Napravite mali trbuščić, onako, skoro papivski. Pa gornji dio leđa, pa prsi, ramena, kod ramena uvijek malo zastanite. Provajte ih spustiti pola centimetra, ako ide, ide, ako ne, nema veze. pa vilicu. Samo nježno priljubite zube od zube, nemojte stiskati. Pa provjerite li vam jezik na nepcu, ako nije stavite ga. Pa opustite usne, oči, ako kapci trepere, samo ih opustite najbolje što možete malo ih čvršće spustite dole na vjeđe kao da spuštate roletu. Pa opustite čelo. Time. Onda opustite cijelu glavu. Pa zaokružite cijeli gornji dio tijela sa svom svješću, popustite pa cijeli gornji dio tijela i onda opustite cijelo tijelo. Cijelo tijelo zaokružite sa balonom svoje svijesti, osvijestite ga i naredite mu da se opusti. I malo uživajte što tišete. Nemojte kontrolirati svoj dah, ni ubrzavati, ni usporavati, ništa. Samo ga pustite da prirodno ulazi i izlazi. Dopustite tijelu da, viš, da diše vas. Vaše tijelo je dovoljno inteligentno da to može bez ikakve vaše mentalne akcije. Malo počistite um, dopustite mislima koji su sad unutra da odu. I onda dopustite ovoj rečenici da sjedne. Ja sam to što jesam s razlogom. Ili ako vam više odgovara, ja sam s razlogom to što jesam. Samo pustite da sjedne, i vidite da li s vama rezonira. Ja sam to što jesam s razlogom. Ja sam to što jesam s razlogom. Ništa nije slučajno. Ja sam to što jesam s razlogom Ja sam to što jesam s razlogom. Idemo na sljedeću. Sve mi dolazi u pravi tren, neću propustiti ništa. Sve mi dolazi u pravi tren. Neću propustiti ništa. Sve mi dolazi u pravi tren. Neću propustiti ništa. Sve mi dolazi u pravi tren. Neću propustiti ništa. sve mi dolazi u pravi tren. Neću propustiti ništa. Idemo sljedeća. Uvijek imam točno što mi treba. Moj je život sinhronicitetna orkestracija. Uvijek imam točno što mi treba. Moj je život sinhronicitetna orkestracija. Uvijek imam točno što mi treba. Moj je život sinhronicitetna orkestracija. uvijek imam točno što mi treba. Moj je život sinhronicitetna orkestracija. i zadnja, slobodan sam birati. Ili slobodan sam izabrati. Slobodan sam birati. slobodan sam bírati. Slobodan sam bírati. slobodan sam birati. Polako vratite svoj fokus na dah. Primijetite da li se promijenila neka senzacija od ovih afirmacija. Šta je drugačije? I onda kad ste spremni, u svom tempu, napravite jedan duboki udah i pustite ga van. Pa onda još jedan. Pustite ga van. Sve do kraja. I onda još jedan. Drži, drži. i pusti ga van. Lagano otvorite oči, bez ikakve žurbe. Osvijestite gdje ste. Malo protrljajte ruke. Stavite ih na oči. I kad ste spremni, otvorite ih kao prozore. Namaste. Bien, aquí bio estalio las. Super. <coughs>